Ceste uprihodile su preko 16 milijuna kuna, što je dvostruko više od planiranih 8 koje su sasvim dovoljne za održavanje tunela, priopćili su iz HSLS-a Splitsko-dalmatinske županije. Smatraju kako postoji prostor za smanjenje cijena, te kako korekcija cijena nužna, osobito kako kažu ako znamo značaj tunela za Imotsku krajinu i Makarsko primorje. Naš je prijedlog da se cijena smanji, u jednom smjeru smanji sa 20 na 10 kuna i uvedu vinjete. Vinjete bi bile posebno zanimljive lokalnom stanovništvu jer je vinjeta vremenski ograničena karta, tako da bi to sasvim sigurno dobro došlo i HAC-u, popunilo njihovu blagajnu, a s druge strane lokalnom stanovništvu i omogućilo jeftiniji, bolji prolaz, a to naravno potiče gospodarsku suradnju Imotske krajine i Makarskog primorja. Kazao je za Radio Dalmaciju politički tajnik stranke Hrvoje Garac. Vlada Republike Hrvatske je donijela odluku o cestarinama, prema tome ja očekujem da vlada posjeti bilo naroda svog i uostalom izađe u susret ljudima čijim se novcem taj tunel i napravi. Ističemo da je se potrebno riješiti iluzija o besplatnom tunelu jer ništa u životu nije besplatno, samo treba osigurati način da taj tunel bude jeftin za prolazak, a s druge strane da se osigura njegova održivost i isplativost.